U današnjem kripto pregledu ćemo pogledati što možemo očekivati od Bitcoina po pitanju sezonalnosti, koje su ključne cijene, što je dobro, koje su nam prijetnje, što se događa na drugim tržištima koji imaju veliki utjecaj na kriptovalute i naravno što se događa sa altcoinima, no najvažnije od svega krenut ćemo od jedne puno veće stvari, a to je što možemo učiniti kao kripto zajednica. Pozdrav, ja sam Dejan, vaš online kripto suputnik, dobrodošli u Kripto evoluciju. Želim vam nešto ispričati. Kad sam radio rebranding kanala, odlučio sam se upravo da sadrži naziv evolucija, jer sam htio da zajedno napredujemo i učimo jedni od drugih. Da budemo jedna pozitivna kripto zajednica. I upravo kao takvi imamo jedan zajednički veliki zadatak. Naime, neki dan je na kanalu Kriptomanija objavljen video koji neću prepričavati, već ću vas zamoliti da ga sami pogledate, ali ću samo reći da nas netko treba. Treba nas Dragana, mlada žena, majka, kći člana kripto zajednice. Dragana se bori sa teškom bolešću. Ja vjerujem da će se Dragana izboriti i pobijediti bolest, ali taj put je težak i pun izazova, a nažalost često financijski iscrpljujući. I znam da nikom nije lako i svi imamo neke svoje probleme, no čak i ako se odreknete jedne kave, učinili ste već veliku stvar. Čak i ako i to niste u mogućnosti, uvijek možete dati like za video, ostaviti komentar da ga pogurate znači na YouTube, da ga prepozna YouTube algoritam, da ga vidi što veći broj ljudi i naravno kliknuti share i podijeliti ga prijateljima na društvenim mrežama. Ja ću link na video staviti u pinned komentaru ovog videa tako da vam je što dostupniji. A isto tako za kraj ću vam izrecitirati jednu poznatu pjesmu Dobriše Cesarića koju vjerujem da jako vas puno pozna, ali mislim da je idealan trenutak za to. Teče i teče, teče jedan slap, što u njem znači moja mala kap. Gle, jedna duga u vodi se stvara i sja i dršće u 1000 šara. Taj san u slapu da bi mogao sjati i moja kaplja pomaže ga tkati. Hvala još jednom, dobri ljudi. Budući da nam je ovo prvi kripto pregled u ovom mjesecu, idemo vidjeti kako nam se naš dragi Bitcoin ponašao u 8. mjesecu u godini. Dakle, prošli mjesec nas nije ni po čemu iznenadio i kao što možete pogledati i u kripto pregledu 108, neka realna očekivanja za pad su nam bila do ili oko 7%, bilo je čak i naravno manje kao što vidite i sami, ali 8. mjesec je u pravilu češće negativan nego pozitivan, čak 7 od 12 puta. Također svaki put kad je 7. mjesec bio negativan, bio je i 8. Dakle, to nam ne ide u prilog. Kad bi uzeli prosjek, ali izbacili tu 2011. godinu koja je ipak bila posebna priča kad je Bitcoin bio puno manji i puno divljiji što se tiče volatilnosti nego danas, prosječni pad bi bio malo iznad 12%, što bi nas dovelo po ovom sada do cijene od $25.600. Medvjedi, jeste sad zadovoljni? To nikako ne bi bilo dobro. Ali kao i uvijek ne smijemo ignorirati podatke koliko god nam se oni sviđali ili ne. Pogotovo ako znamo da nam slijedi 9. mjesec koji je općenito najgori mjesec u godini za kripto tržište. No, ono što nas najviše zanima u cijeloj priči jest što kaže cijena, a Bitcoin na mjesečnom prikazu je ipak završio iznad $29.000, što je dobar znak i dalje je dakle u našoj barijeri između pozitivne i neutralne zone, ali ono što je još dobro je
da je iznad 21 EMA, odnosno 21 eksponencijalne mjesečne pomične prosječne cijene, tako da to je ok. A sad kad prebacimo na tjedni prikaz i radi preglednosti gledamo onaj isti chart koji smo gledali na početku i rekli smo da ne bi bilo dobro da padnemo 12% u ovom mjesecu. Zašto? Pogledajte, pali bi ispod dvije izrazito važne cijene za nastavak, odnosno razvoj cijelog bull marketa. A to su nam 21 EMA ili 21 eksponencijalna prosječna pomična cijena o kojoj smo govorili 50 puta valjda i ona je trenutno oko $27,800, odnosno 200 EMA, dakle 21 EMA nam je zelena linija, 200 EMA, 200 tjedna prosječna pomična cijena koja je na oko 27.200, to je ova crvena linija, vidite isto gdje se nalazi, dakle to su nam sad stvarno dvije jake podrške, postale bi otpori i to ne bi bilo dobro. Znači sa te dvije se nije za igrati. Oni koji prate kanal već neko vrijeme znaju da gledamo za razvoj situacije sa našim kriptovalutama i vrijednost američkog dolara, što je razrađeno u videu kada kreće kripto groznica. U međuvremenu je dolar, nakon tog videa vrlo brzo pao, a onda se opet vratio, pa smo to obrazložili i rekli da bolje da pričekamo konfirmaciju, potvrdu, a ne da se unaprijed veselimo. Nažalost, ili na nečiju sreću, je opet skočio, no ono što je dobro da je još uvijek u silaznom trendu. Ali jaki dolar nam nikako ne ide u prilog. Također ne treba zaboraviti i pritisak sa američkih dioničkih tržišta gdje znamo da je Bitcoin u pozitivnoj korelaciji sa njima, budući da su onda naravno kriptovalute sa Bitcoinom, onda znate kako to već ide. Dionička su tržišta ovaj tjedan krenula u već neko vrijeme očekivanu korekciju i moram priznati da se za sada, bez obzira na to, Bitcoin poprilično dobro drži. No, što je sa altcoinima? Ukoliko izuzmemo Bitcoin i Ethereum i gledamo tržišnu kapitalizaciju ostalih kriptovaluta na mjesečnom prikazu, možemo uočiti da ovdje imamo double bottom formaciju, tako da možemo reći da je vjerojatno jedan dio altcoina odradio svoju najnižu cijenu, odnosno bottom, što sam već slao u nedjelju sa još nekim detaljima newsletter pretplatnicima, pa naravno ako vas zanimaju dodatne i besplatne informacije, slobodno se i prijavite na naš besplatni newsletter. Moje mišljenje je da smo još uvijek na dobrom putu i da je situacija onakva kakva treba biti. No ne treba zaboraviti nešto jako važno, a što već duže vremena spominjemo na kanalu, a to je jako niska volatilnost Bitcoina koja je obično pred velike poteze. I pogledamo li sličnu situaciju koju smo imali prije skoka Bitcoina početkom godine, gdje smo imali Bollinger Bands oko 40 dana tako stisnute, sada smo na oko 25 dana. Tako da možda bi ovaj mjesec moglo stvarno nešto, ali o tome ćemo nešto detaljnije u nekom drugom videu. Ne zaboravite, možda sam ja potpuno u krivu, ali ja taj veliki potez ne bih nekako volio vidjeti baš u 9. mjesecu. Jer iako se povijest ne mora nužno ponoviti, ali vidjeli ste i sami koliko je on često poguban za Bitcoin. Ukoliko vam se svidio video, naravno nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, no ono najvažnije od svega, nemojte zaboraviti na Draganu, čak i ako niste u mogućnosti podržati financijski, uvijek možete dati like i komentar za algoritam videu na Kriptomaniji ili ga podijeliti na društvenim mrežama. Hvala vam još jednom dobri ljudi na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!